I ove su godine obahajanjem sela po općini Čavle grobnički dondolaši otvorili mesopust, te svojim zvonima pozdravili brojne mještane okupljene na pozdrav ovoj veseloj družini. Grobnički dondolaši su jedna vrsta zvončara iz Primorja. Znači, mi pokrivamo dve općine Grobniške, to je Lenji i Čavlja. Osnovali smo se 99. Obnovili smo jednu užancu, kasa je bila pomalo zatrla i evo, to je to. Bilo nas je na početku 25 otprilike, evo pogledajte, vače to lipo preraslo, danas nas je ovdje 50-ak velikih, jedno 25-30 mitjerih. Ove su godine u svoj obilazak zbog vremenskih neprilika krenuli kasnije no inače, ali sa istim ciljem, da svojom zvonjavom po selima Grubinštine istjeraju zimu i najave proljeće. Osim tog najvažnijeg zadatka, dondolaši imaju i cijeli program aktivnosti koje ih u narednim danima pa i mjesecima očekuju. Znači, posjećujemo susedni ovdje karneval i događanja, remo na smotru zvončarsku vamatu i na vaviškovo, remo na povorku, njihovo obavezno naše korzo. Utorak zapiramo na našu grobništinu ovdje, imamo maškaran i platak i va drugom mjesecu smo predvidjeli poćva Grčku jedno gostovanje kad i smotra nekih tradicijskih maski, tamo ćemo biti jedini predstavnici iz Hrvatske. A u mjestu Hrastenica sve je bilo spremno za doček dondolaša i tradicionalno uručenje poklona najmlađe među njima. Četverogodišnjem Fabijanu, koji na pitanje kako je biti dondolaš, ima spreman odgovor. Zabavno i lijepo. Malo teško, malo lako. 15. leto mi ovdje kad dočekujemo dondolaši i za toga najmanjega dondolaša, Parićan jednu praću, Skun, evo, želim da mu bude uspomena o njegovom sjećanju da je bil na Hrastenici kao najmlađi dondolaš. Jednu velu čokoladu, jednu praću na kojoj ima leto i znači mjesto Hrastenica. Da bi netko postao dondolaš, mora imati grobničko porijeklo, a nije na odmet niti posjedovati kvalitete, kao što su volit kompaniju i čuda hodit. Evo, došli smo cimo radi prijatelji i tradicije i radi svojega gušta, čam mi želja od malih nog. I radi gušta, to volim i rekao sam od Mitjega i evo sad sam došao. Dvodnevno dondolaško obahajanje nastavlja se sutra u općini Jelenje. Tom će prilikom propješačiti novih 15 km.